Čovjek je stvorio 7 svjetskih čuda. Najveće svjetsko čudo je čovjek. Taj Mahal, kineski zid, Empire State Building, egipatske piramide su zdanja od kojih zastaje dah. Međutim, oko i sposobnost vida, uho i dar sluha, osjet dodira, okusa i mirisa, dar govora i komunikacije su čuda koja nadilazi sve što je čovjek načinio. Naše umne sposobnosti i osjećaji, osmijeh i ljubav, sreća i nježnost su božanski darovi koji daju istinski smisao i ljepotu životu. To su stvaralačka čuda koje tehnologija i robotika nikada neće dosegnuti. Kamerama i teleskopima smo u stanju vidjeti svemirska prostranstva i morske dubine, ali još uvijek nismo u mogućnosti vratiti vid slijepcu. Napravili smo svemirske letjelice kojima smo zakoračili na mjesec, spustili se na Mars, ali nismo u stanju pokrenuti oduzete noge. Načinili smo snažne pumpe kojima isušujemo rijeke i jezera, ali u našim grudima danonoćno kuca pumpa snažnija i dugovječnija od svih ljudskom rukom načinjenih pumpi. I sama ljudska ruka je savršenstvo dizajna i tehnologije zapanjujuće složenosti. Nasini inženjeri su 5 godina danonoćno radili na razvoju mehaničke ruke, koja nije ni blizu složenosti i vještinama ljudske ruke. Ljudski organizam je zapanjujuće složen i savršeno usklađen, satkan od milijardi ćelija, od kojih svaka zna gdje joj je mjesto i koja joj je funkcija u organizmu. U svakoj ljudskoj ćeliji nalazi se klupko DNK, čudo informatičke tehnologije koja sadrži potpunu informaciju o građi i funkciji svakog djelića ljudskog organizma. Koordinator svih složenih zbivanja u tijelu je mozak, najsloženiji i najsavršeniji kompjuterski sistem u nama poznatom svemiru. Izgrađen od oko 100 milijardi moždanih ćelija, povezanih milijardama međusobnih veza, koje u djeliću sekunde primaju i šalju bezbroj informacija u svaki kutak ovog savršenog stvorenja zvanog čovjek. Sposobnosti koje posjedujemo i smatramo tako običnima zapravo su najveća stvaralačka čuda, savršenstvo tehnologije i dizajna, najveće vrijednosti na svijetu. One se ničim ne mogu nadomjestiti, neponovljive su i beskrajno vrijedne. Svako od nas je jedinstven i neponovljiv, neprocjenjiv u očima onoga koji je stvorio život i koji održava svaki otkucaj našeg srca. Nesvjesni istinske vrijednosti života. Često se maćehinski odnosimo prema zdravlju, sve dok nam ono ne počne izmicati poput suhog pijeska između prstiju što ga više stišćemo i pokušavamo zadržati u šaci. Svog srca postanemo svjesni tek kad se počne gušiti u masnim naslagama. Pluća nam postanu važna tek kad shvatimo da im se kapacitet drastično smanjio pod utjecajem dima i naslaga katrana, da se više ne možemo bez gubitka daha popeti na prvi sprat. Shvatimo besmisao pretjerane brige za prolazne, materijalne vrijednosti, tek kad u ogledalu ugledamo umorno, iscrpljeno, prerano ostarilo lice zbog grčevite trke za stvarima koje ne donose mir u srce i istinsku radost u život. Zdravlje se ne događa slučajno. Ono je rezultat poštovanja principa i zakona zdravlja koji su ugrađeni u svaku ćeliju našeg organizma. Izbor donosimo svakodnevno. Svakoga jutra odlučujemo hoćemo li zapaliti cigaretu ili pojesti jabuku, popiti čašu osvježavajuće vode koja život znači svakoj ćeliji našeg organizma ili čašu opojnog pića koje će pomutiti um i uništiti desetke hiljada moždanih i jetrenih ćelija. Svakoga dana odlučujemo hoćemo li ostati pred televizorom gledajući omiljenu sapunicu ili izići na svježi vazduh i okrepljujuće sunce u žustru šetnju koja će očistiti naše misli i um od napetosti i stresa, a krvne žile od adrenalina i suvišnih masnoća. Od ovih malih odluka koje život znače ovisi naša istinska sreća i zdravlje. Umjerenost je jedno od najvažnijih načela zdravog načina života. Nažalost, ona je jedna od najviše i najčešće iskrivljenih i pogrešno predstavljenih principa zdravlja. Umjerenost u pravom smislu riječi temelji se na umjerenom korištenju onoga što je zdravo i dobro, a potpunom odbacivanju nezdravog i štetnog po naše zdravlje. Dr. Hans Sale izjavio je jednom prilikom da nikad nije vidio osobu koja je umrla od starosti i da ne vjeruje da je itko umro od starosti. Umrijeti od starosti značilo bi da su se svi tjelesni organi ravnomjerno istrošili samim time što su bili odviše dugo upotrebljavani. To se nikada ne događa i mi redovito umiremo zato što se neki organ istrošio prerano u odnosu na ostalo tijelo. Uvijek postoji jedan dio koji se prvi istroši i upropasti cijeli ljudski stroj samo zato što drugi dijelovi bez njega ne mogu funkcionisati. Čini se da je pouka ovakvog načina sagledavanja stvari u tome da čovjek treba nastojati podjednako raspoređivati stres na čitavo svoje biće. Ljudsko tijelo, kao automobilske gume ili tepih na podu, najduže traje kad se svi njegovi dijelovi troše podjednako. Zato nam je potrebna umjerenost, razumno korištenje zdravoga, a odbacivanje nezdravog i štetnog. Čovjek je jedino živo biće koje dobrovoljno uništava svoje zdravlje toksičnim tvarima. Za štetan utjecaj kave, alkoholnih pića, duvana i ostalih droga postoji više nego dovoljno dokaza. Uostalom, na svakoj kutiji cigareta piše da pušenje ubija. Novine svakodnevno izvještavaju o izgubljenim životima u prometnim nesrećama pod omamljujućim utjecajem alkohola. Ako želimo imati uravnotežen i zdrav duh, moramo izbjegavati sve tvari koje narušavaju osjetljive mehanizme našeg mozga. Umjetni stimulansi poput kofeina, nikotina, alkohola i ostalih droga primoravaju organizam da funkcioniše pod neprirodnim okolnostima, što iscrpljuje tijelo, izaziva prijevremeno starenje, bolest i preranu smrt. Nije moguće sačuvati zdravlje koristeći bilo koji oblik ili vrstu droge, bila ona legalna ili ilegalna. Naše moždane i jetrene ćelije ne prave takvu podjelu. Drogu počinjemo koristiti da bismo se bolje osjećali, a nastavljamo njenim korištenjem da bismo ublažili loše osjećaje koji nastaju u nedostatku iste. Izbjegavanje upotrebe toksičnih supstanci je jedna od najmudrijih odluka koju možemo donijeti želimo li iskusiti istinsko zdravlje i sreću u životu. Često se događa da nas apetit vodi u izboru onoga što unosimo u svoj organizam, bilo da se radi o hrani, piću ili drugim tvarima. Međutim, naši nagoni ne trebaju gospodariti našom voljom. Mozak, kao zapovjedno središte našeg bića, smješten je iznad želuca. Stoga mi našom voljom trebamo kontrolisati sve što stavljamo u usta. Mozak, posebno njegov frontalni ili čelni dio u kojem se obrađuju informacije i donose odluke, nas treba voditi u umjerenosti i samodisciplini. Toksične tvari, dakle poput kofeina, nikotina, alkohola i ostalih droga, razaraju upravo taj dio našeg mozga u kojem se nalazi centar za volju, tako da više nismo gospodari, već robovi svojih ovisnosti. Pušač, alkoholičar ili ovisnik o bilo kojoj drogi mora zadovoljiti potrebu za određenim sredstvom ovisnosti ili u protivnom pati od teških simptoma ustezanja. Dobra je vijest da snagom volje možemo pobijediti bilo koju ovisnost i osjetiti istinsko zadovoljstvo pobjedonosnog života. Područje u kojem nam je potrebna veća umjerenost je i uporaba medija. Naš mozak je kompjuter koji mora obraditi sve što vidimo, čujemo, pročitamo. Za sve to potrebno mu je određeno vrijeme da sredimo dojmove, obradimo utiske, složimo informacije u našem mozgu. Danas smo doslovno zatrpani podacima, informacijama iz svih mogućih izvora. Televizija i radio, Muzika i novine, smartfon i internet bombardiraju nas bezbrojnim informacijama. Vodimo računa da u svemu tome budemo umjereni. Svaku primljenu informaciju mozak mora obraditi, a zavisno o vrsti informacije, naše tijelo stvara određene utiske i reakcije. Dobre i pozitivne informacije djeluju poticajno, povećavaju nivo zadovoljstva i ugode, dok negativne djeluju deprimirajuće, izazivajući negativne emocije i potiču lučenje hormona stresa i agresije. Bučna i agresivna muzika djeluje nezdravo na naš um. Napravimo jedan eksperiment. Ako jaje kokoši izložimo određeno vrijeme bučnoj muzici i jakim vibracijama, ono će se doslovno skuhati, postaće tvrdo kao kada ga kuhamo u vrućoj vodi. Intenzivna buka djeluje na bjelančevine jajeta tako da se one zgrušavaju, istvrdnjavaju, denaturišu kao kad jaje kuhamo. I naš mozak je građen od bjelančevina i ako ga izlažemo snažnoj buci u diskoklubu ili iz slušalica koje stavimo direktno na uši, možemo zamisliti što se događa sa mozgom izloženom takvoj buci i vibracijama. Izlaganje takvoj intenzivnoj buci djeluje poput alkohola na mozak. Štetno djelovanje ima i zračenje iz mobitela, na što također moramo paziti posebno kad su u pitanju djeca i mladi. S druge strane, razumno odabrana, umirujuća muzika nas uzvisuje i oplemenjuje. Dakle, preintenzivno konzumiranje medija nije dobro za naš um i karakter, jer iscrpljuje i fizičku i emocionalnu energiju. Ona nas na kraju udaljava od realnosti života i prenosi u nestvarni svijet filmova i sapunica, svijet iluzija i blještavila, svijet pretrpan emocijama i napetostima, često nasiljem i stresom u kojem postajemo pasivni promatrači. Iako realnost svega toga viđenog čini da sve to u sebi proživljavamo i osjećamo. Naše srce kuca brže, tlak raste, štitnjača šalje signale nadbubrežnim žlijezdama, adrenalin i kortizol se izlučuju i putuju krvnim žilama. Mozak je u stanju uzbune. Nestvarni i nerealni svijet televizijskih serija i filmova na kraju određuje smjernice našeg razmišljanja i odgoja naše djece. Umišljamo da je sreća u blještavilu i sjaju materijalnoga, buci oktana i nemoralnim ponudama, da se stvari najbolje rješavaju silom i agresijom, a ljepotu prirode i onoga što može istinski umiriti i zadovoljiti naša uznemirena srca ne primjećujemo. Umjerenost je neophodna, dakle u svemu, u uzimanju dobre i zdrave hrane, u radu, u sunčanju, u upotrebi medija, u svemu što činimo. Umjerenost je načelo koje važi za sve što je dobro. Da bi naše tijelo bilo u potpunoj ravnoteži i da bismo imali sretniji i zdraviji život, trebamo umjereno koristiti ono što je dobro i zdravo, a loše i nezdravo potpuno odbaciti. Izgrađujmo dobre navike, postavimo dobre ciljeve, ne ustručavajmo se reći ne onome što je loše. Zašto ne bismo mi bili gospodari svog života? Samo na taj način, polazeći od sebe i izgrađujući sebe, možemo izgraditi bolje društvo i bolju budućnost svoju i svoje djece, koje smo na kraju krajeva primjer i uzor. Dobili smo na dar život, jedinstven i neponovljiv, beskrajno vrijedan i lijep. Što ćemo uraditi s njim? Odluka je svakodnevno na nama. Ali vrijednost našeg života ne leži samo u onome što činimo ili što jesmo, već u onome čiji smo, kome pripadamo, kome je naš život i naše zdravlje također važno. A to su naša djeca, naši roditelji, naši supružnici, svi oni koji nas okružuju i kojima nešto značimo. Konačno i naš stvoritelj kome dvostruko pripadamo. Priča se da je poznati psiholog svoje seminare započinjao držeći u ruci novčanicu od $100. U prostoriji u kojoj se okupilo 200-tinjak ljudi upitao bi: ko želi ovu novčanicu? Ljudi bi počeli dizati ruke. želim ovu novčanicu dati jednome od vas, ali prvo ću nešto učiniti, rekao je psiholog. Zatim je zgužvao novčanicu u lopticu i upitao, tko ju sada želi? Ljudi bi i dalje dizali ruke. Dobro, rekao bi, a ako učinim ovo, izravnao bi zgužvanu novčanicu, a onda bi je bacio na pod i zgazio svojim cipelama. Zatim bi je podigao, zgužvanu i prljavu. Još uvijek je neko želi, upitao je. Svi bi ponovo digli ruke. Prijatelji moji, rekao je psiholog, naučili ste važnu lekciju. Što god ja učinio s ovom novčanicom, vi je još uvijek želite imati jer se njezina vrijednost nije smanjila time što je uprljana i zgužvana. Ona i dalje vrijedi $100. Mnogo puta svoj život bacamo, gužvamo i povlačimo po prljavštini vlastitim pogrešnim odlukama. Osjećamo se bezvrijednima i gubitnicima, ali što god nam se dogodilo ili će se dogoditi u očima naših najdražih, naše djece, naših roditelja, naših iskrenih prijatelja i konačno u Božjim očima nikad ne gubimo svoju vrijednost. Prljavi ili čisti, zgužvani ili očajni, njemu smo još uvijek neizmjerno dragocjeni. I zbog toga donosimo dobre odluke, čuvajmo zdravlje i upotrijebimo ga na blagoslov i dobrobit onih koji nas okružuju, pa ćemo i sami iskusiti istinsku radost i sreću u životu.